Na Zagrebačkom trgu Bana Josipa Jelačića po 16. puta predstavljeni su dani hrane i tradicijskih proizvoda Zagrebačke županije i grada Zagreba, na kojem su domaće proizvode predstavili izlagači. Na sajmu građani mogu kupiti i voće i povrće, njihove prerađevine, sireve, suhomesnate proizvode, kruh, kolače, met, ljekovito i začinsko bilje. Sajam je otvoren do 20. listopada. Otvoreni su 16. dani hrane i tradicijskih proizvoda na trgu Bana Josipa Jelačića. Brojne domaće i tradicijske proizvode s područja Zagrebačke županije i grada Zagreba predstavili su izlagači, a na svečanosti otvaranja prisustvovali su župan Zagrebačke županije, zamjenica zagrebačkog gradonačelnika i ostali visoki uzvanici zajedno s posjetiteljima i vrijednim izlagačima. Ove godine posebno novo mjesto, evo središnji trg Metropole, vidjet ćemo da li će to biti bolje nego je to bilo u dosadašnjoj organizaciji. Meni se čini da da. Prije svega ja se želim zahvaliti gradu Zagrebu, posebno gradonačelniku, na podršci i definiranju evo ovog prostora za održavanje ove manifestacije. Želim također reći da je ova manifestacija dio potpore i podrške našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima koji evo na svojim obiteljskim gospodarstvima proizvode domaće tradicionalne proizvode. Želimo između ostalog Zagreb pozicionirati kao grad koji iznimno vodi računa o razvoju poljoprivrede i poljoprivrednih proizvođača. Od kolikog značaja je ovaj sajam za grad Zagreb i Zagrebačku županiju i koliko pomažu izlagačima u njihovoj proizvodni, znaju župan i zamjenica gradonačelnika. Kupujući ove proizvode mi povećavamo zapošljivost kako u gradu Zagrebu, Zagrebačkoj županiji, tako i u našoj domovini. Želim također reći da Zagrebačka županija pomaže našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima na razne načine, prije svega i kroz nabavu opreme, proširenje proizvodnje, kroz edukacije, kroz EU fondove. I vjerujem da smo time postigli dobar uspjeh. Sajam je otvoren do 20. listopada, a svi zainteresirani kupci moći će se uvjeriti na licu mjesta u bogatu ponudu koju nude izlagači. Izlažemo mliječne proizvode, znači od sireva, to su meki sirevi, tvrdi, polutvrdi sirevi, pa sve do jogurta, mlijeka. Spektar naših proizvoda koje proizvodimo je zaista širok, od svježeg sira, vrhnja, znači imamo sve osim maslaca. Nama to jako puno znači, jer lokaciju na ovakvom mjestu sami naći je jako teško, tako da sam poziv je definitivno vrlo značajan. Ja sam ovdje vama predstavio sve slatko, vjerovali vi ili ne, ali iz moje ruke je med sladak. Inače se bavim ekološkom proizvodnjom meda. Posjetitelje tako očekuje 100 izlagača i proizvođača hrane i tradicijskih proizvoda, koji će po povoljnim cijenama prodavati svoje proizvode.